Siječanj je bio relativno nepovoljan mjesec za svjetska tržišta. Dionički indeksi su u jednom trenutku bilježili minuse i od oko 10%, dok su praktički sve cijene obveznica padale. Na negativno raspoloženje investitora prije svega su utjecale najave oštrije monetarne politike Feda i geopolitičke tenzije vezane za moguću invaziju Rusije na Ukrajinu. Iz Fedovih izjava počelo se naslućivati da će dizanje kamatnih stopa u Americi biti vjerojatno nešto brže od očekivanja od prije mjesec dana. I da osim toga postoji mogućnost da će Američka centralna banka povlačiti likvidnost i utjecati na rast dugoročnih kamatnih stopa i kroz direktnu prodaju dugoročnih obveznica. To je bilo dovoljno za pad cijena obveznica i tehnoloških, a onda i ostalih dionica koje su najosjetljivije na rast kamatnih stopa. U samoj Ukrajini dojam je da će se teško izbjeći nekakva vrsta eskalacije sukoba s Rusijom, što je samo po sebi negativno za sve rizične klase imovine. I iako se ulažu golemi diplomatski napori da se nađe rješenje ove krize, čini se da je rizik sukoba i dalje velik. Iako smo najavljivali volatilniju godinu s nižim očekivanim prinosima na dioničkim tržištima, vjerujemo da ista imaju potencijal rasta s ovih razina, s obzirom na dobre rezultate kompanija i dalje vrlo niske kamatne stope, sve veću vjerojatnost kraja pandemije i daljnju stabilizaciju dioničkih sektora najpogođenijih pandemijom i dodatno osnaživanje potražnje u uslužnom sektoru. Obvezničko tržište je i dalje pod pritiskom veće inflacije i očekivanim bržim rastom kamatnih stopa. Ali i tu je već dosta očekivanja rasta kamatnih stopa ugrađeno, pa vjerujemo da će se samim time pojaviti više prilika za rast tog dijela portfelja. Iako smo najavljivali volatilniju godinu s nižim očekivanim prinosima na dioničkim tržištima, vjerujemo da ista imaju potencijal rasta s ovih razina, s obzirom na dobre rezultate kompanija i dalje vrlo niske kamatne stope, sve veću vjerojatnost kraja pandemije i daljnju stabilizaciju dioničkih sektora najpogođenijih pandemijom i dodatno osnaživanje potražnje u uslužnom sektoru. Obvezničko tržište je i dalje pod pritiskom veće inflacije i očekivanim bržim rastom kamatnih stopa. Ali i tu je već dosta očekivanja rasta kamatnih stopa ugrađeno, pa vjerujemo da će se samim time pojaviti više prilika za rast tog dijela portfelja. U fondu Income Plus smo ostali investirane dionice oko maksimalnih mogućih 20% portfelja i nakon prodaje DAX-a te pojedinačnih regionalnih kompanija. Isto tako, u siječnju smo prodavali srpske i rumunjske obveznice iz portfelja, a s druge strane smo značajno povećavali izloženost hrvatskim obveznicama. Sve to proizlazi iz činjenice da vjerujemo da će Hrvatska imati relativno najbolju izvedbu u regiji zbog očekivanog ulaska u euro početkom 2023. godine. Ipak, i s tim kupenjama smo i dalje podinvestirani u obveznice i nešto smo smanjili izloženost dugoročnim obveznicama, a velik dio portfelja hedžiramo od globalnog rasta kamatnih stopa kroz kratku poziciju u njemačkim obveznicama.